Osluškujući trendove tržišta, ali i digitalizacije poslovanja, prije 2 godine pokrenuta je online trgovina Žuti klik. Iako je još mlada, u ponudi je čak 12 kategorija s nekoliko desetaka tisuća kvalitetnih, atraktivnih proizvoda po povoljnim cijenama. U odnosu na konkurenciju nas prije svega izdvaja višekanalni model prodaje. Višekanalni model prodaje karakterizira prodaju naših proizvoda sa Žutog klika putem svih naših poštanskih ureda, zatim putem naše kontakt centra i naravno putem naše internet trgovine Žuti klik. Osim višekanalnog modela prodaje, izdvaja nas i dostava u svaki kutak Republike Hrvatske vlastitim logističkim kapacitetima. Također nas ističe i dostava na adrese naših kupaca, kao i besplatna dostava u sve poštanske urede. Posebno bih izdvojio i naš novi sortirni centar u kojem se nalazimo i koji će nam sasigurno omogućiti bržu i kvalitetniju dostavu do naših vjernih kupaca. Velika logistička mreža dostave paketa i dostupnost poštanskih ureda, njih čak 1016, mogućnost dostave na kućnu adresu ili poštanski ured i u najudaljenijim dijelovima zemlje. Žuti su klik brzo svrstali među posjećenija internet mjesta kupnje. Prije svega širina asortimana, stalne akcije i pogodnost dostave u poštanske urede i na kućnu adresu. Očekivano, akcije imaju odličan odaziv, no sjajno je među kupcima prihvaćena i kategorija klikni na domaće. Kao društveno odgovorna kompanija, Hrvatska pošta je prepoznala i pozvala sve obiteljske poljoprivredne proizvođače da svoje proizvode prodaju i dostavljaju putem našeg Žutoga klika. I ovu priliku koristim da pozovem sve OPG-ove da nam se pridruže i da ponude svoje proizvode putem Žutog klika. Statistika kaže da su najčešći kupci žene. Pa najčešće uzimam robu upravo široke potrošnje zbog tih stalnih akcija, zatim proizvode OPG-a, pa ne previše često, ali ajmo reći barem 2 puta mjesečno naručujem. Kad mi zatrebaju proizvodi bijele tehnike, također isto prvo provjerim ponudu u Žutom kliku i s obzirom na povoljnost i dostave i cijena naručujem i te proizvode. Najviše se kupuju proizvodi, naravno ovisno o potrebama kupaca, ali i o sezonalnostima. Evo, ispred nas su blagdani, pa tako se dosta kupuju igračke, nekakvi osobni pokloni, kupuju se božićni darovi. U proljeće se recimo više kupuju možda nekakvi alati, ljeto ima svoj ljetni asortiman i naravno kroz cijelu godinu prodajemo kvalitetno kućanske aparate, bijelu tehniku, TV, audio i video opremu te IT opremu. Žuti klik nije ograničen isključivo na internetsko naručivanje proizvoda. Kupnja je moguća i pozivom korisničkoj službi, kao i u poštanskom uredu gdje je odmah raspoloživ i katalog s proizvodima. S višekanalnim pristupom kupnji broj kupaca brzo premašio 100.000. Prepoznati smo kao pouzdana internetska trgovina, te smo certificirani kroz Certified Shop i kroz Emoto, krovnu udrugu internetskih trgovaca, te smo dobitnici prestižne i vrijedne nagrade za Internet Shopping Mall godine. Pristupačnost, pouzdanost i fleksibilnost u 2 su godine Žuti klik učinili atraktivnim mjestom kupnje, mjestom na koje se klikne s povjerenjem za najpristupačniju ponudu.